Promjene su se počele događati u ulici Maestra Đela Jusića, a jedno od gradilišta je tijekom popodneva i zatvoreno. Jučer je po našoj prijavi Ministarstva kulture poslana inspekcija u vezi rada konzervatorskog odjela u Dubrovniku za ova dva gradilišta u bivšoj Hvarskoj ulici. Mi smo dali zahtjev preko Ministarstva uprave, oni su dužni nama poslati izvještaj te inspekcije iz kog nalaza unutar mjesec dana. Znači, kroz jedno 20-ak dana očekivamo nalaz inspekcije. Klečak je kazao kako sa sigurnošću može reći da je inspekcija jučer bila na gradilištu investitora Obrvana, a viđeni su kako slikavaju objekt investitora rešetara. Još jednom se obratio gradonačelniku. Ovim putem pozivam gradonačelnika, apeliram da provjeri dozvolu iz 1998. godine koja je prebačena u vrijeme bivšeg gradonačelnika Vlahušića i za vrijeme Silve Vlašić sa prvog na trećeg vlasnika nakon 20 godina od izdavanja i da zatraži mišljenje državnog odvjetništva da li je to sve urađeno sukladno zakonu zbog osnovane sumnje da se pogodovalo privatnom investitoru rešetarja. Iako investitori imaju sve papire, radova još uvijek nema. S obzirom na najnovije zabrane i zatvaranje gradilišta investitora rešetara, upitno je hoće li se nastaviti. Radovi su negdje stali. Iz nama nepoznatih razloga. A pretpostavljam da su institucije počele raditi svoj posao i da je to najvažnije. A mi svakako nastavljamo pratiti razvoj situacije na relaciji Ministarstva kulture i konzervatorskog odjela u ulici iz koje su još jednom uputili apel gradskoj vlasti. Uputili smo upite i resornom ministarstvu. Čim zaprimimo odgovore, objavit ćemo ih.